Pobjednica prethodne sezone Zadruge Aleksandra Nikolić broji dane do porođaja i jedva čeka da donese na svijet djevojčicu. U prilog tome koliko željno iščekuje susret sa nasljednicom svjedoče njene gotovo svakodnevne objave na Instagramu, a posljednjom je raznježila mnogo fanova. Naime, Aleksandra je na svom Instagram profilu objavila snimak sa ultrazvuka i dodala opis kojeg niko nije ostavio ravnodušnim. Mama, ja se smijem, napisala je Alex. Podsjetimo, Aleksandra je nedavno uslikala gepek pun stvari, a uz to je kratko napisala mama je spremna. Ona je potom podijelila kako sklapa krevetac za svoju nasljednicu, te se obratila zabrinutim fanovima zbog navoda da ima zdravstvenih problema. Sklapamo krevetac, živa sam, zdrava sam, ne čitajte lažne naslove. Nikakve tumore nemam, niti sam u bolnosti. Ja nikad jača, na nesreću mnogih, napisala je Alex u okviru svoje objave.